šta se čudite? Izgledate kao da nikad niste vidjeli duha. Nikad? Jeste nikad vidjeli duh? Molim! Samo malo! Nikada niste vidjeli duha? Ne. Čak! Čak! Niti duha koji kuha! Ni duha četiri uha! Niti! Ma daj, a duha koje... A duha bez sluha! Ne, a? Ma dobro, jasno ti, niste došli ovdje slušati izbujest javno bivših duha, već ste ovdje radi priče, jel? O, a kakva je to priča? Volja ne postoji. Ne zezam se. Pa, dopustite da počnemo, dopustite da se predstavim. Ja sam duh, odnosno, nekada sam bio duh, mislim, sad već očigledno više nisam, jel? Jel da? Ili jesam, a? A? Ne čujem, a? Ma nemaš ti pojma, ajde, molim te. No dobro, to kako sam ja postao duh, pa bio duh, a sad više očigledno nisam, mogu bi vam priču. Ali ne danas. Danas je na redu jedna posve druga štorija. Čarobna, magična, mistična, protkana tajnama, ljubavu, mržnjom, Bogom i krvlju. No dobro, neće biti krvi, jel? Ali za mnom, danas ću vam pričati o Alanu, momčiću, siromahu i lopu. No, da bi priča o Aladinu počela, potrebno je... No. Točno tako, potrebno je neke pretrljati, jel? Gospođo. Ja taj pogled, nećemo se tak trljati. Sada ćemo to šapnuti! Spremni?
javno sad bih pokazala. Što se to događa? Ne? Ja! Ovakva, raščupana, s izgriženim noktima.
Da sam barem učiš tako. Ne možeš pobići od onoga što jesi. Aj, mama! Ja bi jedan sultanski kupanac. Ja sam ja, da uvešu svi. Na, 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 na
Sada je vrijeme da vratite svoj zemlji za sve što vam ona pruži. Lako! Hoće! God nije zadovoljan, slobodno može napustiti se. Pa mislite li vi da je sigurnost besplatna? Ne, gospodin. Veliko vas suma! Ha? Ko vam osigurava miran san? Neću. Mama, reko ne čuje. Mama! Ne čujem dobro! Mama! Tako je, tako je. Amar je tu za vas. A sada je vrijeme da pripremite novac. Ko ne bude želio platiti, znamo kako takve izdaje. Smilite se, gospodar! Ništa nismo prodali već tjednima. Gospodaru, ovaj lančić vrijedi bar 3 novčića. Milost, pripadala moj baki. A sada pripada nama. I za idući tjedan pripremite zlato. Ovo staro željezo neće biti dovoljno. Gospodaru, svi su platili, samo ovoj ženi nedostaje jedan novčić. Nedostaje jedan novčić. O, tako lijepe jabuke. Pa vjerujete li vi, doista, da ih niko ne kupuje, a? Gospodine, nisam ništa prodala već tjedno. Dobro, Amar je velik i milostiv. Oprostit ću vam jedan novčić. Hvala vam, neće se ponoviti. I neće. A za to će se pobrinuti... Gospodar! Šta ćemo s njom? Kaže da nema. Nema! Gospodar, ja sam obišla put javljena. Bez njih niće nikog svog. Molim vas, hvala! Gospodar! Nema! Milosti! Za one koji ne čine ništa za našu zemlju! Strah! Čekaj! Hajde da nam mogu li naplatiti za nam? Koga mi to tu imamo, a? Običnog, uličnog, šta koja? Poderan, prljav, smrdi. Čini mi se da ni ti nemaš nikog ničeg svog. Da, ali imam 3 novčića koje ću rado dati umjesto njega. Aladin je odmah bio milostiv. Aladin se to ne želi. Čuo sam za tebe, Aladine. Običan ulični lopov. Prevarant. Ne morate me hvaliti, gospodari. Moja djela veća su nego riječi. Još i pametnjakoviću sve. Straža, oboje. Hrvo! Ipak smo rekli da neće biti krvi, jel? Dakle! Vrijeme je za vašeg duha. Velika moć vam dolazi! Nemojte tako, gospodaru! Ja vidim vašu budućnost! Ne želite znati kakva vam velika moć dolazi, ha? Moć, ne? Da, da, velika, velika! Samo mi dajte dlan! Vidim, vidim! Jednog dječačića! Nabušteno od svi! Jadan mali dječačić! Svi mu se rugaju! Viću mu! A dječačić nije baš najpametniji. Viću mu! Pazim, baba, se pazim.
Anton. Sve se mijenja za malog Amara. Amar će postati najbogatiji čovjek na svijetu, imati ono što nitko nema. Kako, babo, kako? Kako, kako, pa lako je to kako. Zoravam ti, babo, život ti visio nije. Žena, vidim jednu ženu. Lijepa je i plemenita. Pa princeza, a? Poželit ću princezu i dobit moć koju zaslužujem, da. Ne, nije princeza, pa ona vas ne bi ni šta puta. Molim! Svjetljika! Svjetljika je kriva. Što se buljaš, kakva svjetljika? Kako svjetljika? Čarovna svjetljika! Dobro, a gdje da nađem tu svjetljika? Svjetljika je u spili. Daleko, daleko. Iza sedam pustinja. A kada tamo dođete, vi ju nećete moći uzeti. Ne, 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 uzeti može samo onaj najčišćega srca. A vi to nemate. A ali znate nekoga ko ima. Ko je taj? To je onaj koji ima manire najvještijeg lopova na svijetu, opet srce dobro kao najboljega kruha. Babo, prestani navući za nos, takav netko ne postoji. Postoji, postoji. Imali ste ga u rukama prije nekoliko sekundi. Alan, taj malo stakor! Ti! Nije! A? Ne, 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 ne! To nije nego mjesto, to nije nego mjesto! Sato je mjesto! Aladin! Kogod mi pronaće Aladina, bit će poštećen plaćati cijelu godinu. A u protivnom, od sutra svi plaćate produkte! Spasili ste se. Ne podnosi me izdajice. Bacite ih vukovima! Ne! Ona može biti sretna.
vojnici donose. Mrtva tijela, mrtva! Ako se nešto radi protiv nas, će se uskoro i saznati. Ma ti to prijetiš svom vladaru? Sumnjaš u njegovu odanost zemlji? Nikome ne prijetim, samo se sve to ne sviđa. Koga briga šta se tebi sviđa? Uostalom, svima bi nam bilo bolje da Amara ostane vladar ove zemlje. Jer s ovakvom razmaženom idealisticom daleko ćemo dobijati. Vladarica ove zemlje je princeza Badu. Badu, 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 Badu. Što je i rodom i nasljeđem pripada. Alhamdulillah, sestro! E pa onda se ti samo pobrini da se ta tvoja mala princezica ugasi. Jer ovako nikad neće postići vladaricu. Brdo, princeza dolazi, ljudi! Kad ju sredimo, nitko neće ostati ravno. To je to! Si taj dan! Svoj narod uzimati mi posljednju koricu prvog. Koga ja ne potkradam
šta gore, to se zove vlada. Uzimamo samo ono što priliči jednom vladaru. Naravno, vi niste nikakav vladar, ni rodom, ni srce, vi ste. Vi ste jedan. Skini mi se s deve. Vi se uvijek tako postiš. Čekaj, život mi je. Špina gospodaru, bala mi je vladala. Napokon. Moć koju zaslužuje! Pa neće vama nikakva špina pomoći da postanete vlada. Naravno vas nikada neće prihvatiti. Dosta je dobro. Sada me dobro slušaš. Kada uđeš u tu špilju, vidit ćeš brojna bogatstva, rude, dijamante, stvari kakve, ajmo biti realni. Ti nikad prije vidio nisi. Ali sada me dobro slušaš. Ništa, ama baš ništa dotaknuti, ja. Gospodaru, a da ste prilično očini kad vjerujete loku, ništa neće uprosti. Vjerujem ja tebi štakore već tvoje želji, da sačuvaš taj svoj bijedni, ništa mi život. Ali jedan draguljčić, pa neće me ubiti. E, tu se varaš, ja. Takneš li išta u tvoje želji? Uzmeš li najmanji novčić. Umrijet ćeš. Da? A od čega to molim vas? Od krađe? Ne od krađe, balavče od čarolije. Ova špilja je čarovna. Začarao je maorski čovjek prije mnogo godina. Mnogi su pokušali ući unutra, misleći van, ali nitko nije uspio. Svi su bili pre gramzli, pre lakni. A sada vidim zašto sami ne idete. A želite da uđemo tu špilju? Trebao bi ostati živ. Puši ga još malo. Što da radim u toj špilji? Vrlo jednostavno, Aladin. Želim da mi doneseš jednu svjetiljku. Svjetiljku? Da. Običnu, staru, prđavu svjetiljku. I za to dobijam svoju slobodu. Pa tako smo se dogovorili. Ali ne samo svoju. Hoće da ona prosjakinja bude slobodna. Ona koja ga izdala, a? Vidiš, možda je baba ipak bila u pravu. No dobro, nemojmo gubiti vrijeme, ajde, ajde. Ulazi. Čini se prilično duboko. Ne brini, Aladine, sigurno je, ajde. Nisam baš siguran. Aladine, jesi li ti svjestan što će se dogoditi ako ti ne uđeš u špilju? Jel želiš biti odgovoran za onu? Ono prosjakim još na car. Na koga te podsjeća? Nisu li takvi bili tvoji roditelji? Dosta me spominjali. Tvoje starih, siromašnih trgovaca. Rekao sam dosta. Donjet ću vam tu svjetljiku i onda je sve gotovo. Dogovor je dogovor. Makar među lopu. E kako da učim u špilji zatvorana? Morat ćeš izgovoriti čarobne riječi. Trlj, trlj. Svaki trlj. Riječi mi, gospoda, razvuči mi malo ne čarobno. Kako nije pitao za mišljenje štakore, samo ih mi reci. Dobro, ja samo mislim da se netko lijepo našalje s vama. Čarobne riječi, možda si misli. Trlj, trlj, zato trlj. Zlato i dijamant, daži dalje, daži. Nema je! Tu je, mora biti!
sad bilo kako je opisano. Ajde, traži! Gospodaru, vidim nešto! Svjetljika! Ali stara je hrča! Jeste vi sigurni da je to ono što mi tražimo? A da, da, Aladin, ajde, uspij mi kreni, ajde, dođi. Evo me. Ne mogu izići sam, dajte mi ruku. Kako mi daj svjetljik u Aladin. Dajte mi ruku. Daj mi svjetljik u Aladine. Težak si spod nje, težak. Nikad ne vjeru mogu. Prvo ruka, a onda svjetljik. Svjetljika Aladin. Neću vam naši svjetljik, sve dok ja nisam vanio. Sveto! Ne, ja nisam nikad sveto. Bez mene nemate ono što tražite, nikada nećete. Ne trebaš, vidi ti! Mi mi ta hrčava stvar! Ja sam rođen da budem vladare i vladar ću postati. A ti sve to, umri! Nekad bili smo mi, baš kao i ti, neki dobri, nečki, obični.
al čarol je me i pokoj svom i ova pravi ocalano. To možda nije me, možda glupo je vaš, pa tako ti je život naš. Sad ću boku na san, san je ljubav san, čekam da te neko pusti van. I to nije me, ja maštam, kažu i miran san. Ovdje sam sanjao, da primam plavi more po cijeli dan. I to nije me, ja sam divje šume i miran san. Ovdje sam sanjao, da mogu smukovima prosti dan. Ja sam u strašnoj kabuli, kada ne gremo ne sam ti. I to i će problemi ne stati, jer izbunit ću ti želje ti. Ja si u strašnoj kabuli, protrljeljevo desno ti. I to neće problemi ne stati, jer izbunit ću ti želje tri. Ok, sad malo jasnije. Imaš tri želje i tri pravila, ne? Tako. Prvo pravilo je vrlo jednostavno. Nema više od tri želje. Tako je, tri želje i tri pravila vrlo jednostavno. Drugo pravilo nema, ti sam ne izmrtvi. Ne. To je zadnji put jako loše došlo. Jako loše. I treće. A gle, pogled se. Nema ti pomoći. Ajo. Ne možemo nikog da tera da se zaljubi u tebe. Nisam. Nema šanse, jel cure? Uveo. Ajmo. Pa daj mi objasni. A nema ti pomoći. Woo!
moguće. Ma nećete me samo tako nasamariti. Želim se vratiti kući. I kada tamo dođeš? Pa onda ćete vidjeti zašto nemam drugih želja. Okej. Okay. Dobra, daj. Anna. Imam osjećaj da ćeš mi se poželjeti. Osjeti ti! Dobro, prestanite na pljesta! Okej. Da, želim se. Ajmo mi prvo doći u moj dom i onda ćemo vidjeti sve dalje. Okej. Okay. Okej. Okay. U lampu! Ajde, ajde, bez straha. Brzo. Više, pripremao sam se. No? Pa, želim se vratiti u čistu. Protrljat čarobne riječi! Kakve čarobne riječi sad? Tupso, rekao sam ti tupso! Dok si ulazio u špilju si ih izrekao. Nadam se da ovo neću požaliti. Ne. Želim se vratiti kući. Trn, trn, zako trn! Amara!
znaš šta se dogodilo, da to možeš percipirati. Šta se dogodilo? Pa princeza je nestala, pobjegla je, nema je, izvarila je. Pa ona mora biti ovdje, mora biti tu, kako ću ja ženiti odbjegu, odbjegu. Odbjegu princezu. Možda nije nužno da oženiš princezu. Što pričaš? Dogodilo se točno ono što se trebalo dogoditi. Šta pričaš? Nestala je jadna mala princeza. I po stoti put je dokazala da nije sposobna voditi ovu zemlju. Ali netko je ipak ostao. Ostao? Pa samo jedna osoba je pokazala sultanu da je uvijek ovdje. Uvijek tu. Vjerna i stamena. Znaš li tko je to, Amar? Ko? Ja? Pa ti si jedina osoba na koju sultan može računati uvijek i svugdje. I šta misliš? Koga će sultan već danas pitati da preuzme tron i da vlada zemljom? Mene? Da, Amar, tebe. I konačno ćeš postati ono što si oduvijek želio. Vladar. Amar! Veliki vladar, da! Ali samo malo, kako ti to znaš? A šta misliš? Tko je ostao utješen u sultana i tko mu je sve lijepo objasnio? Ti? Da, Amar, ja. Sve one kokoši dvorjanke pohitale su za princezu. A ja sam ostala. Smatrala sam da netko treba biti tu u sultana. I vidiš, rekla sam ti da ćeš uz mene postati ono za što si rođen. Da, da. Ali princeza, što ako se ona vrati, ako se ona vrati, preuzet će tron i onda... Princeza je sigurna, mama, i ne, neću se vratiti nikad. I za to ćemo se pobrinuti ti i ja. Kako ti to znaš? Pa recimo da neki od tvojih vojnika ponekad slušaju i mene. Princeza je bliže nego što misliš. Na mjestu gdje nitko, nikada neće tražiti. Vidiš da ti nije bila potrebna nikakva svjetlja. Svjetljika, taj mali štakor se nekako izdukao, ga nađe. Amar! Ne zapravo. Štakori se uvijek vraća u kući. I ako se vrati, znači... Šta, ti imaš neku čarobnu kuglu? Ne razumijem. Ne, jer pametnim ženama nisu potrebne nikakve kugle. Pustila sam jednog od tvojih zatvorenika. Jednog kojem je Aladin često pomagao i... Ne bih. Dosta ti ne bih. Dođi. Reci mi sada, kada postaneš vladar, što ćeš preučiniti, ha? Prvo, kod broj jedan, da ću se sašiti kraljevsko ruho od najfinijeg pamuka, veliko kako pristajem vladar. A onda? A onda... Onda ću si naručiti ogroman krevet, ogroman, ovako veliki. King size. Dobro. Onda ću pozvati svirače. Malo zaprećemo, zapiramo. Nisam li nešto zaboravio, Amar? Zaboravio. Amar zaboravio. Da! Da! Hrana! Toliko hrane za cijelo kraljevstvo! Svi će se najesti, svi. Biće janjaca, vera, svega! Mene si zaboravio, Amar. Bez mene si nitko i ništa. Samo. Spasite. I svi će me voljeti. I divit će se. Najveći crni mag postaće sultan. A ti, moja sultan. Moje, sve dok vlada mogu dvoje.
reci ovo nije san, brzo stiže sudnji dan. Mrak svuda, mrak sama neće stranu dani, dođi sad pa se prikloni našoj mračnoj strani. Nas dok je nas, niko neće naći spas, s ovom svijetu stiže tama i opet će zavladat vječna noć. Neka traje noć, neka pukne tlo, jer ti ja smo savršeno zlo, savršeno zlo. Prikloni se toj mračnoj strani zlo, savršeno zlo. Čini mi se da su se stvari promijenile za vas, mladiću.
nekad lopom, a danas gospodin, ha? Moderan, doduše. Moderan, moderan. Ma. Ona me nešto danas podačila, nešto više. Ah, to se lako promijenio, ha? Hoćeš jednu želju, ha? Bi volio, ha? Jednu. To je, znaš, tri. Želim to naravno bude sretno. Okej, ma trno! Najveći vladar svih vremena. Da šta čekaš od najveća? Želim
još malo uživati ovdje. Dobro sam čekao, znaš. I sada si napokon tu. A kako je gospođica poput tebe završila ovdje? Tanjec. Kratka veća, nisam se htjela uvrati. Ja nisam znao da stare cure bacaju tanjec. Stara cura? Pokušala sam pobjeći i ovaj par. Pravi vođa, nikad ne napušta svoj narod. Vođa? Pa ti si žensko, kako možda biti? Biti vođa? Da. To slušam cijeli život. Ti si žensko, Badu. Gdje si ti haljine? Ti zura, Badu. Badu, Badu, Badu. Badu? Badu, pri kći našeg sulta? Da, upravo ta. Bravo i bravo. Al, evo, ženi inače nemaju bravo. Ti? O, biti ljudi mi ovdje. Tatica ti je toliko ljuda da baci u tamnicu. Svaki čas, to ja zovem odmah. Tu mi pripada. Ostavila sam svoj narod, opustila. Što bi ti mogao znati o tome? Običan lopov. A lopovi ne znaju ništa ni o čemu, jel? Pa znaju kako drugo me oteti njegovu. Ali nikad nikoga ne napušta. A što bi ti mogao znati o napuštenju? Poništo. Zato si postao lopov. Napustili su. Da, za uvijek, ali ne nam. Ne treba biti. Nakon dan ljubica je postala moj dom. Nije tako loše. Pa sigurno nije mi lako. Ovo će biti za sve njih, mama. Za sve njih! Niko mi više neće moći govoriti glupi, amare, bedasti, amare, ne želimo te, amare, ne želimo. Nisam znala, Marko. Grozno je to. Nije ti bilo lako. Neka. Zbog toga se sam ovo stavio što jesam. I nikad to ne bi promijenio. A sada? Sad će se to napokon promijeniti. A ti? Zašto si ti odustao? Odustao? Pa ne možeš napustiti svoj narod. Mar sad ima svijet kad je uprotiv da postiće da pobjede. O čemu ti pričaš? Slušaj. Znaš, tek sad te po prvi put stvarno vidim, Amar. U tebi ima... Što? Ništa. Nego znaš što, Amar? Mislim da zaslužuješ da svi vide kako postaješ vlada. Bi li to volio? Pa da, da, ali... Ali, Mar, što ako... Što ako me ne budem cijenio? Ako me neće poštivati, ako mi se budu rugali, ako samo čuje... Niko ti se neće rugati, Amar! Ugledaj se, kako si veliki muda, a ja ću biti tu da ne radiš greške, pogrešne stvari, ono što ljude tjera da nas ne voli. Jer ipak, ti i ja znamo da je ponekad potrebno učiniti nešto na što nisi baš ponosan, kako bi dobio ono što želiš. Ponosan. Volio bi biti ponosan. Ne znam, Aladine, misliš da ja to mogu? Misliš da će me vojska slušati? Pa ja uopće ne znam da slušam li ja ovo. Ja te poznam tek 10 minuta i već te slušam. Pa tu oni ti znaju cijeli život, svi će te slušati. I uspjet ćeš. Ja ću biti tu u sferi. Ja ću biti tu, Amar. Da tvoju vladavinu učinimo pravo i dobro. Ti imaš to u sebi, Amar. I ja vjerujem da... Da mi to možemo. Thank you.
ste i ja i Milom. Aj sami znate da će. Nisam htio što! Živiti! Hvala, hvala, dati mi ono što zaslužujem. Ono za što sam rođen. Trabunja, šamar. I to što još rade. S mjesta me pustite. I gdje mi je hće? Jeste pronašli? Badu, badu. Ja na mama. A sve je moglo dobro završiti, samo da ste bolje odgojili. Ti me sigurno nećeš učiti odgoju. A možda bi mogla, a? To se ovdje događa? Zatim vam objašnjenje. O, banana, pristak se za to uđenje. Dopustite da vam objasnim kao novi banane, starom banane. Dobrodošli na Amarovu grunitbu! Dakle, postajem ono. Ti čekaj. Boje! Straža! Straža. Teško mi je povjerovati. Jedan tako pametan sultan od vas nije uspio vidjeti što se skriva. A onda opet, možda ste i sami znali da to tako treba biti. Znači, Ela je cijelo vrijeme govorila istinu. Cijelo vrijeme radiš protiv mene. A dao sam ti svo to povjerenje! A, povjerenje, povjerenje, sultane, gadna je to stvar. Treba, treba, dobro, dobro pasiti to nekada. Kao i sve ostalo. No dobro, nemojmo časa. Čas ti još samo da stignu naši uvaženi gosti. Ne bi bilo lijepo da propustite s nama. Pa duži ja! Oće to! Mjesto da budu ovi popare na koncertu! Evo i nje! Prgavica, vidiš da si bila malo, samo malo poslušnija. Ovdje si mogla stajati ti, a ne ja. A ostalo, mogla si mi biti ženom. Nikad. Nema veze. I onako sam odabrao daleko ljepšu i svakako pametnu. Ona koja zna poslušati kada treba. No, bla, bla, bla. Jada, da vidimo, princesica je tu. Ti, Tatek! Tu je! Evo, Tatek, šta koji? Što će Amar sada s vama, ha? Znam. Bogu bi vas baciti u ledenu rijeku! Ne, ne, ne! U ledenu rijeku? Pa Amar, u pustinji smo, nema rijeka. Znam, mogu bi vas nahraniti divnim psima. Ali ne, ne, to je kliše. A mi ne volimo kliše, tako je, ne volimo. Znam, mogu bi vas preliti kipućom glavom i pretvoriti u kipove. Da. Ali ne, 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 to nije spektakl. Nama treba spektakl. Znam, ponuditi vam ovdje. Molim da. Ha? Da. Dakle, vrlo jednostavno. Kleknite svi i poklonite se velikom Amaru, vašem novom vladaru. Klekni, lupaco, nepoznosna! Tako je, još jedno. Radio bih umro. Umro, kaže. Da vidimo, možemo li to kako riješiti? Ne! Ostavite ga svijeta, Majer. Ho, ho, ho. Ti to njega braniš? Lopova. Čekaj, pa taj pseći pogled mi je poznat od nekog, a? Da si nije to mala princezica iz Ma malo preka, a morda mi su tako! Već jesam. U osnovom, što ćeš ti, a? Sad više nemaš u sebe onu dvojicu duhovitih. Ne, oni su sada moji! No dobro, kvarite mi svečan. Vojsko, naređujem vam da ih bacite sa najvećeg tornja i neka se njihove kosti rasipaju u znak. I zapamtite, zapamtite! Tako će završiti svi koji se neće valjati velikom Amaru. Amaru?
više mi nisu potrebni ni princeza, jer ne moriš tako. Ni sultan. Niko. Niko. Postajem ono za što sam stvoren. Zaboravljaš nešto, Mati. Amara, pa nešto zaboravim. Da! Da! Tko ne klekne, osuđen je na smrt! Krivo sam te procijenila, Amar. Ipak nisi onaj koji sam mislila da nisam. A što bi to trebalo značiti? Aladine! Hvataj! Ne! Hvataj, sam te Yeah!
Ovo je ispred vas. Ovo, 1,80 m. Čistog, krukovskog, savršenstva. Samo se ti smije, oni uživaju od početka. Duhovita je ekipa. Ja imam još jednu želju. Da, to je istina, što će biti ovaj put? Vina, kolača... Možda neki dobar fotograf za ovo iznamenčanje. Sve to, ali... Moja zadnja želja je... Aaaa! Lampa! Lampu! Dopustite da vaš omiljeni lopo postane poeta. Da, to čujem. Uvijek! Baš uvijek, čovjek. Neka ovi duhovi postanu... LJUDI! Sada, sada, neku zemlji duha pada, sada, to staje i glaše, mislim, nera. U ovoj
Dragi naši, evo ja ću vas zamoliti za još otprilike 6 minuta i 30 sekundi vaše pažnje, da se zahvalimo vama i svima koji su nam pomagali na ovoj predstavi. Hvala vam što ste svojim dolaskom uveličali našu 17. slavljeničku i posljednju izlogu Music Lullaby. Kako smo mi došli do ovog trena? Pa, za početak, naša voditeljica Kiki ne vjeruje u talent. I to nam govori već godinama. Jedino što čini nekog velikim je rad, posvećenost, trud i volja. I to je ono što ste vidjeli večeras. Volju, trud, rad i posvećenost. Mi smo zapravo primjer onoga što se može bez posebnog odabira, audicije i selekcije. Kada mladom čovjeku netko pokloni svoje vrijeme i umijeće, nastaje čarolija. I to ova bez lampe. Nama su u svoje vrijeme i znanje, s puno volje i želje i potpuno volonterski poklonili vrhunski znalci u svom području, a bilo ih je mnogo. Za početak tu je naš kolega koji je kao dio naše grupe izradio svoju prvu scenografiju, našu čarobnu lampu, dizajnirao naše plakate i letke i igrao s nama, a danas je student likovne akademije na odsjeku kiparstva u Zagrebu. Molim jedan veliki pljesak za Lava Andriju Kulića. Se našoj ekipi pridružila Kristina, bivša polaznica, vrhunska majstorica hip-hop plesa, a uz to i umjetnica novih medija koja je s nama provodila sate i sate plečući. Kad nas je prvi put vidjela, sigurno smo da je mislila one, šta ću ja s ovom grupom ljudi s lijevim nogama, ali uz puno znoja, upala mišića, poderani hlača i tonu smijeha, napravila najbolje koreografije na svijetu koje nikad nećemo zaboraviti. Nismo je vidjeli 2 godine jer nakon prve izvedbe otišla u Nizozemsko, ali danas je s nama ovdje. Nadamo se da te nismo razočarali. Veliko hvala našoj Ingi. Još jedna vrhunska umjetnica, također Kikina bivša polaznica, Tara Taler, strpljivo je s nama provodila dane vježbajući pjevačke tehnike, aranžirajući naše melodije i krojeći naše songove. Danas, nažalost, nije ovdje, jer je na probi za drugu predstavu koju možete gledati u komediji. Ali evo i hvala i njoj od srca. Nismo imali tehničke uvjete, to je naglavne mikrofone i koliko god Kristini je to bilo mrsko, morali smo snimiti matrice. Kiki nam je tada obećala da ćemo barem jednom imati priliku izvesti sve live, što i jesmo, na ljetnoj pozornici Šibenskog festivala pred 800 ljudi. To je bila kruna našeg igranja, no vratimo se mi tim matricama. Svoje umijeće snimanja i produkcije, vrijeme, mikrofone i studio ustupili su na predivna Duga Bavoljak i mladi sarajevski glumac Faris Pino. Hvala! Pratili su nas predivni majstori iz EKM-a. Da bi nas dobro čuli, brinule su se 2 osobe. Majstor Tona i naša legenda Kruno Miljan. I danas je s nama ovdje naš Jan Kozumblik. Hvala vam. Ovo predivno svijeto po kojem izgledamo kao $1 milijun, kreirao je naš vječno nasmijani bogi, Saša Bogojević. Hvala ti. Radilo s nama, slagalo, sastavljalo i prenosilo našu scenografiju i zato vas molim jedan veliki pljesak za njih, a danas s nama radi naš Vuk. Putovanje na koje smo išli organizirala je naša producentica Martina Marin. Hvala vam.
I stvarno smo dosta putovali i sva su se putovanja isplatila jer smo sa svakog kući donijeli nagradu. Pa evo, redom. Nagrada za najbolju predstavu u cjelini na 25. susretu profesionalno vođenih kazališta za djecu i mlade. Gostovanje na 63. Međunarodnom dječjem festivalu u Šibeniku. Nagrada Daska koja život znači za najbolju predstavu na festivalu zagrebačkih kazališnih amatera. Kao i Daska koja život znači za najbolju glumicu, našu Sonju. Koja je autor divnih ovih songova u našem jeziku. Daska koja život znači za najbolji autorski dramski tekst Kristina Jakšić-Balaš. Nominacija za najboljeg glumca Roko Bronić. Nagrada za najbolju predstavu u cjelini Grand Prix na 64. festivalu hrvatskih kazališnih amatera. Nominacija za najbolju sporednu mušku ulogu, naš duh, Tomislav Čorić. Kao i zlatna maska za najbolju kolektivnu igru na festivalu festivala u Trebinju i diplomu festivala ansamblu dramskog studija učilišta za koreografiju, scenski pokret i muzikalnost. To je sad bilo, to su brojne nagrade, no nije sve išlo glatko. Jedna od stvari koje smo naučili je da ne smijemo prihvatiti svako ne na putu, a mnogo puta smo čuli ne. I onda smo naučili zapravo da ne znači kraj, nego početak. Znak da se trebamo truditi više i vjerovati još više. I polako smo preskakali sve prepreke kako bi otišli na sva ta putovanja i gostovanja. I neopisiva je sreća što smo uspjeli dobiti podršku i pomoć onih čim smo se umjetničkim ostvarenjima do tada divili, a čiji imena sada nećemo spomenuti, no oni znaju tko su i hvale, jer bez njih ovo naše putovanje bi odavno završilo. Želimo zahvaliti našim roditeljima koji su nas bez zadrške podržavali na svakom koraku, opraštali nam izostanke što iz škole, što s fakulteta i vjerovali da ćemo maturirati bez obzira što po 12 sati provodimo na hodnicima, na probama, učeći i da ćemo zapravo dati koji smo na faksu godinu na faksu. Jer smo na tim istim hodnicima paralelno i učili za te sve ispite. Neke smo i propuštali jer predstava je ipak važnija. I hvala vam što ste nam vjerovali da možemo sve i da i podržavali nas što financijski, štampajući nam plakate i letke. Hvala gospodinu Peroku i hvala vam što ste nam dali vjetar u leđa. Aladin je jedna velika, prekrasna avantura kroz koju smo svi narasli i naučili puno o sebi. O životu, umjetnosti, lomili kosti, ramena, kukove, zaljubljivali se, prekidali, plakali i smijali se ko nikad. I tulumarili, provodili dane i noći skupa i postali smo stvarno kazališno biti. Za kraj, život u kazalištu je nama najljepši život, ali nije lagan. I poslužit ćemo se Kikinim riječima naših zadnjeg songa. Budi ti, budi svoj, tebe čeka zvijezda Roj. Spusti ih sa neba sada, znaj da neće biti lako. Nekad neće znati kako, možda i padne, znaj. I kad gušiš se u vodi, moram čitati, ne? I kad sanjaš o slobodi, što god da se desi, budi ono što jesi. Yeah.
sedite tu ispred, pa ćemo se tu naći. Sve skupa je zgodno, znaš. Ja pa mislim. Ova, Sonja, ti ti sve ove riječi. Sve ove riječi, da. Kako je talentirana. Možeš ti.